Lijep pozdrav poštovani gledatelji, počinje Dnevnik Plave televizije. Ostanite s nama, u nastavku donosimo sljedeće vijesti. Sve povoljnija epidemiološka situacija, Virovitičko-podravska županija četvrti dan zaredom nema novo zaraženih koronavirusom. Na bolničkom liječenju samo je jedan COVID pacijent. Ekološki uzgoj ljeske u Čačincima. Vodimo vas na obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Alana Turkalja koje je ove godine nominirano za nacionalni izbor najboljeg OPG-a Zlata vrijedan. Hoće li novi zakon o elektroničkim medijima stati na kraj govoru mržnje na internetskim portalima i društvenim mrežama? Istražujemo što o tom brzo rastućem problemu misle građani, a kakvo je mišljenje stručnjaka. U protekla 24 sata od 6141 testirane osobe zabilježeno je 198 novih slučajeva zaraze koronavirusom, a preminule su dvije osobe. Broj aktivnih slučajeva u Hrvatskoj danas je ukupno 1042. Među njima su 143 pacijenta na bolničkom liječenju, od toga je na respiratoru 11 pacijenata. A četvrti dan zaredom na području Virovitičko-podravske županije nema novo zaraženih osoba koronavirusom, izvijestio je Županijski stožer civilne zaštite. U posljednja 24 sata testirano je 45 uzoraka. U općoj bolnici Virovitica na liječenju je jedan oboljeli koji je nakon desetak dana skinut s respiratora. Alan Turkalj začetnik je ekološke proizvodnje ljeske u Virovitičko-podravskoj županiji. Na 7 hektara nasada u Čačincima svake jeseni pobere više od 7 tona lješnjaka i, kako kaže, svaki kilogram uspješno proda. U svemu mu pomaže supruga Danijela, ali i financijske potpore koje ostvaruju putem natječaja kroz programe Europskog poljoprivrednog fonda za ruralni razvoj. O svemu više donosimo u nastavku. Ovaj nasad od 4 hektara u Čačincima Alan Turkalj zasadio je prije 16 godina. U početku se bavio konvencionalnim načinom uzgoja, no zbog jakih otrova kojima se ljeska tretira, prije 6 godina odlučio je proizvodnju preusmjeriti na ekološku. Tu su puno slabija sredstva zaštite, puno slabija gnojiva, znači lješnjak se morao sam u stvari izboriti da bi mogao nastaviti rast. To je trajalo znači neke 2 godine. Nekih početnih problema, nakon čega su oni ovaj uspješno nastavili rast. Ekološka proizvodnja zahtjeva jako puno rada, tu nema špricanja, tu se konstantno mora pljeviti trava, kopati trava. Motika mi je stalno u ruci, imam neki stroj s kojim čistim, to se kao zovu, kako se to zove, bicikli, da, s kojim čistim travu, svakako si pomažem. Ova na izgled ne tako zahtjevna voćka otporna je na niske temperature, stoga joj proljetni mraz nije naštetio. Jedino joj nedostaje vlage, no Alen i Danijela pronašli su rješenje. Na 3 hektara smo stavili navodnjavanje lješnjaka. Sljedećih godine mislimo staviti na ova 4 hektara također navodnjavanje. Osim navodnjavanja bi stavili još možda i mreže protiv leda. To bi nam bilo nešto ono što mislimo napraviti u bliskoj budućnosti. Jedno stablo ljeske iz ekološkog uzgoja daje i do 3 kg prinosa lješnjaka, no potrebno je adekvatna skrb i zaštita. Teže je očuvati, znači nekih 20% svake godine, 20% plodova nam jednostavno propadne, znači ne možemo ispasiti iz razloga što su sredstva za zaštitu slaba. Kratko traje, znači od prve kiše one prestaju djelovati. Supružnici Danijela i Alan trenutno obrađuju 7 hektara nasada ljeske, a zasadili su vrste pogodne za slavonsko tlo. Sadimo samo 2 vrste lješnjaka, znači to je istarski duguljasti i rimski. Znači, oni su prilagođeni za to naše podneblje, najprihvatljiviji su. Jedna od bitnijih karakteristika je znači da u stvari dolaze u rod, odnosno sazrijevaju u isto vrijeme, znači tako da se može istovremeno pokupiti. Znači da se ne mora ići više puta u prohode, jer je to dosta vremena se troši i dosta novaca za samo kupljenje lješnjaka. Svake jeseni u svojim nasadima poberu više od 7 tona lješnjaka i sve to, kako kažu, uspješno prodaju na kućnom pragu ili putem društvenih mreža. Cijena lješnjaka ekološkog bi na čelu trebala biti barem 20 kuna skuplja nego što je komercijalno. Znači, cijene lješnjaka su u zadnjih par godina dosta visoke i prihvatljive su ovoga. Kad se ja kretao s proizvodnjom i kad spelio prvi urod, bila je cijena lješnjaka očišćena 35 kuna kilogram. Sad je cijena narasla znači do 50 kuna. U godinama kad ga nema je 60 kuna očišćeni kilogram. Ekološki treba ići po nekih 80 kuna,
No, međutim, mislim da kod nas još tržište nije sazrelo ovoga i da mislim da ljudi ne mogu platiti tu cijenu. Tako da mi svoje lješnjake, ako se ekološki, prodamo po cijeni konvencionalnih, jer je bitno ipak da prodamo količinu, da nam količina ne ostane. Obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Turkalj ima 3 zaposlenih, a u prodajni asortiman nedavno su uveli i sadnice lješnjaka. Tu gdje se nalazimo, ovih 4 hektara, to nam je stvari matični nasad iz kojeg vadimo te sadnice koje onda kasnije idu u sadnju, u rasadnik i gdje se prodaju, znači nakon godina, znači kreću u prodaju, stavljamo ih u distribuciju. Posla ima čitave godine, a za godišnji odmor ovaj složni bračni par gotovo da i ne zna. Svaki slobodan trenutak posvete brizi za lješnjake, jer kako kaže Danijela, to je ipak ono od čega žive. Ujutro se dižemo, gotovo sad kad je sunce, u 6 smo mi već na terenu i negdje do 10. I onda dođemo kući, malo odmorimo, onda opet naveče startamo i tak svaki dan. Osim nedjelje, naravno, nedjelju si uzmemo za slobodno. A u stvari kad je berba lješnjaka, kad se kupe lješnjaci, onda nema ni nedjelje. Onda moramo, jer moramo otimati od vremena. Lješnjaci se moraju pokupiti u suhom, ne smije ih kiša uhvatiti, jer ako kiša padne na njih, onda oni povuku vlagu. Svoj OPG financiraju i putem fondova Europske unije. Tako su kroz potpore razvoja malih poljoprivrednih gospodarstava ostvarili 15.000 eura bespovratnih sredstava, koje su utrošili na nabavu mehanizacije. Na mjeri 631 smo napravili u stvari prvi veći iskorak. Znači, dobili smo 15.000 eura bespovratnih sredstava kojima smo si kupili nekakve strojeve koje znači, ne bi nikad mogli kupiti. Ili bi mogli kupiti s par godina, znači neka investicija koja bi nam trajala recimo 4-5 godina, mi smo ostvarili pomoću te mjere u jednoj godini. Znači uzeo sam ono što je stvari najbitnije nam za te lješnjake. Znači uzeo sam dobar malčar koji znači, mi kosi pošto je ekološka proizvodnja da mogu dobro pokositi nasad. Uzeo sam atomizer, znači baš atomizer koji je dosta skup, koji je namijenjen baš za lješnjaka i orahe, znači koji baca široko i visoko ovoga šprica, tako da je prilagođen njima. Znači što ne bi nikako mogao ovoga ostvariti bez tih potpora. Za sada, ističu Danijela i Alan, nasade ne planiraju proširivati. Na natječaju za potporu ulaganju u pokretanje nepoljoprivrednih djelatnosti ostvarili su 50.000 eura koje će utrošiti na gradnju objekta koji bi im olakšao proizvodnju lješnjaka. A kad se male ruke slože, sve se može. Dokazuje to ovaj skladan par, ali i činjenica da su upravo oni nominirani za nacionalnu nagradu za najbolje obiteljsko poljoprivredno gospodarstvo Zlata vrijedan. U opsežnom istraživanju hrvatskih medija, koje je objavljeno lani, a u nekim aspektima se proteže na više od 6 godina i obuhvaća više od 14 milijuna objava, utvrđeno je da je govor mržnje u njima prisutan i da iz dana u dan jača. Najviše medijskih objava s govorom mržnje je na portalima, a najmanje na radiju. Taj rastući problem trebao bi riješiti novi zakon o elektroničkim medijima u kojem se naglasak stavlja na to da za govor mržnje velike kazne neće dolaziti na adrese medija, već na kućne adrese autora komentara čiji sadržaj krši odredbe hrvatskih zakona. Vlasnici, novinari i svi djelatnici medijskih kuća kritizirali su govore mržnje i kazne koje su do sada dolazile na adrese medija, a tim postupkom je Ministarstvo kulture i medija pokrenulo postupak izmjene zakona o elektroničkim medijima. Koliko ljudi komentiraju objave na web stranicama, provjerili smo među građanima. Koliko često komentirate neke objave na društvenim mrežama ili web portalima? Toliko mi dosadno u životu nije. Ma slabo, ja nije. Nije baš nešto da komentiram. Koliko često? Pa zavisi koja tema. Maksimalno izbjegavam, jer to samo dovodi do frustracije, ljutnje, gnjeva. Što god dobro rekli, nikad nećete pogoditi svima da odgovara. Iako slučajni ispitanici ne komentiraju članke i druge objave na portalima i drugim mrežama, upitali smo ih što misle o izmjeni zakona o elektroničkim medijima i je li potrebno kažnjavati govor mržnje na internetu. Ja mislim da. Definitivno prelazi sve moguće granice ukusa, dobronamjernosti, ljudskosti, pa i čak i zakonitosti. Tako da što prije to dođe u red i što prije javno budete prokazali i rekli koliko će ljudi dobivati kazne za to, najvjerojatnije neće onda stati na loptu i smisliti ono što napiše da stoji iza toga i da odgovaraju za to. Iznijeli su građani Vinkovaca još neke od razloga, zbog kojih smatraju da je dobro donijeti mjeru kažnjavanja. Podržavam zato što je tu u pitanje puno maloljetne djece koje osjetljive su na takve stvari i u biti, mislim da trebaju biti.
kažnjeni. Kritika može biti negativna, jer to ne bi. Da, da opet ono bude sloboda govora, ali definitivno uvredljive komentare i ne znam, psovke to bi. Zbog tog da se neki ne bi osjećali loše ili jednostavno onda mrzili sami sebe zbog utjecaja drugih i nekih predrasuda koje ne bi trebali biti bitne. No ipak ima i onih koji kazne za govor mržnje ne smatraju potrebnima. Po meni nije, svako ima svoje mišljenje, govori šta hoće, ne komentira šta. Nemam neko baš sad mišljenje da bi trebalo se kažnjavati ili nešto. Svako ima svoje, nek iznosi šta govori, šta hoće, ne komentira. Ko hoće, nek čita, ako neće, ne mora. Spomenuti zakon o elektroničkim medijima posjeduje niz drugih dijelova, ali u javnosti je baš ovaj dio istaknut. Svi su se nekako dohvatili upravo tih komentara, odnosno onog sadržaja koji generiraju čitatelji portala, a koji bi po tim izmjenama, kada ako ih Sabor usvoja, vjerojatno će ih usvojiti, bi nakladnik u stvari trebao biti odgovarati. Predsjednik Hrvatskog novinarskog društva Vukovarsko-srijemske županije tvrdi kako nema prevelik broj komentara koji sadrže govor mržnje, no ipak ih je dovoljno za kažnjavanje. Dovoljno da imate jedan i dva, pa da vas kazne. Radi toga. Međutim, ima, ljudi se na taj način daju si valjda oduška. Frustrirani su, neki su frustrirani, valjda ne znaju se drugačije izraziti, pa onda na takav način, a neki jednostavno imaju takav stav u životu i smatraju da je to ispravan stav, iako je pogrešan. Tako da, nađe se, svakako da se nađe toga. Prema izmjeni zakona, portali će biti dužni registrirati sve one koji žele komentirati objave. Masa ljudi jednostavno ne želi uopće davati svoje podatke i neće vjerojatno htjeti davati osobne podatke. Na taj način doći znači do pada uopće posjećenosti tih portala i uopće onoga što nakladnici izdaju. Pad posjećenosti portala također nije jedini problem kojeg ovaj zakon donosi. Drugi problem je što mislim da to utječe na slobodu javnog mišljenja, slobodu javnog izražavanja, slobodu javnog mišljenja. Mislim da to nije dobra stvar. Koliko će i hoće li biti dobar, vidjet će se uskoro, jer ovaj bi zakon trebao biti usvojen na jednoj od sljedećih sjednica Vlade, a potom bi za njega trebali dići ruku i saborski zastupnici. Pogledajmo još i vremensku prognozu. Sutra će biti sunčano, u unutrašnjosti povremeno uz malo oblaka te vruće. Vjetar uglavnom slab, poslijepodne na kopnu mjestimice umjeren zapadni i jugozapadni. Najniža jutarnja temperatura zraka bit će od 17 do 22, u gorju malo niža, a na moru od 22 do 27. Najviša dnevna od 30 do 35 Celzijevih stupnjeva, u Dalmaciji ponegdje i viša. Slično kao i prethodnih dana, biometeorološke prilike će biti uglavnom nepovoljne. Nakon tople noći, danju će se mnogi meteoropati i kronični bolesnici žaliti na umor, manje koncentracije i razdražljivost. Pojačane tegobe mogu osjećati i srčani bolesnici, osobito na istoku zemlje i uz Jadran. Savjetuje se izbjegavanje napora u najtoplijem dijelu dana i redovito uzimanje terapije. Uz laganu prehranu i dovoljno tekućine potrebno je zaštititi se od štetnog UV zračenja, osobito između 10 i 17 sati. Boravak u rashlađenom prostoru može olakšati podnošenje tegoba uzrokovanih vrućinom. Nakon većinom sunčanog petka za vikend će u unutrašnjosti na oblaka biti promjenljiva, dok će na moru u subotu još prevladavati vedrina. Mjestimična kiša, lokalno izraženiji pljuskovi, u subotu će uglavnom popodne padati na zapadu i sjeveru unutrašnjosti, u nedjelju već ujutro na sjevernom Jadranu, a zatim i drugdje. Na kopnu će povremeno puhati umjeren jugozapadni vjetar. I dalje će biti vruće i vrlo vruće. I bilo je to sve što smo pripremili danas. Hvala što ste bili s nama, poštovani gledatelji. Budite i sutra u isto vrijeme, na isto mjesto. Do tada, doviđenja.